Pozdrav svima, Gogi ovdje. Evo počinjem novu seriju videa koji će se zvati Gogijeva duhovna učenja. Ta duhovna učenja, normalno inspiracija iz života. Trenutno imam knjigu ispred sebe pa ću malo gledat gore dolje. Opet, kao i svim mojim videima, nemojte se ljutiti zato kad mi oči letaju gore dolje jer mi moram pročitati što vam želim reći. U stvari, kaj vam želim reći? I prestat ću sa tim štokanjem jer smatram da ta štokavica nije pravi hrvatski jezik, pa sorry. Prelazim na moje kajkanje. Ok. I onda da vidimo o čemu se tu radi. Samo slika o samome sebi, slike mišljenja o samome sebi, samo zamišljanja o samome sebi, pa to je zanimljiva tema koju je zgodno obraditi. Pa to vam se radi na sljedeći način. Sva moja učenja su praktična i zahtijevaju od vas, gledaoca, slušatelja, čitatelja, da to probate izvesti sami sa sobom. Inače sva ta učenja ne vrijede. Znači, samo slika. Sam gledam ono što sam misliš o sebi. Samo ono što sami mislimo o sebi. Pa zato stani ispred ogledala i dobro gledaj u sebe. Pogledaj se, stani ispred ogledala i gledaj se i zamisli tko si ti. Gledaj u to ogledalo i kaži tko sam ja. Jesam ja to što vidim, ili sam ja nešto drugo, ili sam ja nešto više, ili sam ja nešto manje. To je odlična stvar. Da se gledate u ogledalo i gledajte da vidite tko ste i što ste. I onda se skinite skroz do donjeg rublja i gledajte da vidite što ste i tko ste. Tako ćete vidjeti istinu. Istina se vidi sa očima, ali otvorenim očima, bez zamagljivanja. A, dobro je, a nije, a ovako je, onako je, a to je zbog ovoga, a to je zbog onoga. Nije, bez ikakvog opravdavanja. Samo gledaj u sebe i pitaj se da li sam to ja. Da li sam to stvarni ja, da li sam to pravi ja. I nema tu rješenja. Gledaj, pitaj se i traži odgovore. Tko si ti? Odgovori se traže kroz život. Nećeš ih dobiti gledajući se u to ogledalo. To je osnovni cilj igre ogledala. Istinski mudra osoba izbjegava samodopadnost. Znači tu samodopadnost, da se gledaš u ogledalo i kažeš o kako sam super odjeven, kako imam skupo odjelo, imam ovo, imam ono, kako je to sve divno i krasno, kako sam ja divna i krasna, divan i krasan. Znači ta samodopadnost kod mudrih ljudi ne postoji u egoističko negativnom smislu. Samodopadnost na negativni egoistički način je najveća greška od najvećih greški, jer zbog te samodopadnosti to se prenosi u svakodnevni život, u svakodnevne pokrete, u svakodnevne akcije, u sve što radite i radimo, i onda to na duge staze dovodi do grešaka. Te greške onda mogu dovesti i da čovjek pogine, zato jer samodopadno kako ja dobro vozim, kako ja ovo, kako ja ono, i umjesto da se koncentrira na promet oko sebe, kako ja dobro vozim i ne vidim auto s lijeve strane i tu, bum i doviđenja. Nema me više, vrlo jednostavno. Znači, skriva samodopadnost je opasna po život. I to vam je životna činjenica. Zato nemojte se biti samodopadni. I vrlo jednostavno. Znači, ako vam se to dogodi, lako ćete se ozlijediti i stradati. A to nije opcija za mudre ljude uopće. Jel? Druga stvar, kako izbjeći samodopadnost, da uvijek mislite korak ispred samog sebe. Što ću, kako ću, kud sada, kako sada, u svemu, u kuhanju kave. Uvijek mislite i planirajte malo par koraka unaprijed i obratite pažnju na ono što radite. Jer ako ne obraćate pažnju, opet ćete stradati, makar ili će se nešto krivo desiti, hop, proličeš kavu koju kuhaš, zato jer nisi koncentriran na tu kavu koju kuhaš, nego brslaš, zurlaš okolo, buljiš u mobitel, gledaš tamo, pričaš s ovim i fljus, prolije se, ne znam, lončić kave ili lončić juhe, a najgore je da se prolije recimo lonac vruće juhe po nekome, pa taj grdo strada.
Znači, od vrlo jednostavnih, najobičnijih svakodnevnih stvari samodopadnost ne valja, jer onda ona odvlači pažnju od stvarnosti u kojoj mi moramo raditi nešto i odraditi i da to bude sigurno za sve. To vam je jako važno, znači izbjeći samodopadnost da ne stradate. To je jako, jako važno. I zato treba postići svjesno, nesvjesnu svjesnost u svakom trenutku kad nešto radite. Pogotovo i kad, recimo, u mom životu ja puno vježbam, pa je to meni bitno kod vježbanja, jer inače se lako ozlijediš. Ako nisi svjestan svakog trenutka i onda kroz tu svjesnost, kroz ispravnu tehniku možeš doći do nesvjesnog, ali to nesvjesno je onda sigurno ispravno i onda to nesvjesno radi kak se spada. Znači treba razviti svjesno, nesvjesnu svjesnost. A to se razvija sa obraćanjem pažnje na ono što radite. To je vrlo jednostavno. Evo, pokazat ću vam primjer, recimo, objasniti primjer, treniraš s nožem. Sjećeš ovo ono i sad si ti zamislio nešto tamo i mazneš se po ruci s tim nožem i posjećeš se, porežeš se, krv curi na sve strane. Ako si jako zamahnuo, možeš si odsjeći prst. Zato jer pažnja je bila negdje u mislima u mašti, umjesto da je pažnja i namjera točno tu gdje je, u tom nožu i u cijelom tom oprezu kad se radi sa opasnim oružjem. Da je bila tu gdje treba, ne bi bilo porezivanja ili istradavanja. Znači, to je opet vrlo jednostavno. Usmjeri svoju pažnju na što je bitno, a bitno je ono što trenutno radiš. I tako se izbjegava ta lažna samodopadnost koja vam daje događa se da odlutate, znači u mislima odete i onda u isto vremeno nešto radite i onda to sve ode u krivo. A to u krivo može biti stradavanje u prometnoj nezgodi, može biti stradavanje u treningu, može biti krive poslovne odluke, može biti nešto krivo u poslu, jesi stisnuo, fučka ga i ode email krivi sa krivim 100 čuda svega i svi gledaju, a gle kak je glup ili glupa, pa je to poslalo, pa onda moraš slati ponovo, pa se ispričavati i tako dalje. Znači, samodopadnost vas vodi u to da niste svjesni trenutka i onoga što radite i onda radite greške. Naravno, to vam je jednostavno. Zato trebate biti uvijek svjesni, trenirati se svjesnost na trenutak i kako to osigurati sa provjerom. Radite provjeru tog svog dijela kojeg ste izveli, akcije, dijela, rada, pisanja, čega god. Provjeravajte 3, 4, 5 puta, 10 ako treba, koliko god treba, da ste sigurni u to što radite, da je ispravno, da je točno i onda možete dalje. Onda na taj način ta provjera vraća tu pažnju, jer nama pažnja bježi, to je prirodno, svima pažnja bježi i svi imaju neke svoje misli koje napadaju, razne, i to je normalno i prirodno, ali način kako se to pobjeđuje je sa provjerom dok nije sve napravljeno kako se spada. Samodopadnost u onom obliku, ko sam ja sam, znaš ti ko sam ja, takva samodopadnost je također vrlo, vrlo opasna. Na krivom mjestu znaš ti ko sam ja, dum dobiješ po glavi pa si misli ko si ti u nesvijesti. Ali kogod da jesi, ili kogod da jesam, ili kogod da jesi, ipak si samo čovjek. I svaki čovjek, šta god misli o sebi, nije nedodirljiv, nije nezamjenjiv, znači zato budi čovjek, budi skroman, budi dobar, budi iskren i budi čovjek. A taj ko sam ja sam ovakav, onakav, to samo dovodi do stradavanja ili trenutnog ili na dugoj stazi takvim ljudima se podmeće svašta da ih se makne iz okoline jer su štetni za okolinu. Znači i na taj način ćete lako stradati. Ako ste postali veliki, moćni i jaki, također. Koliko ima primjera da vam, recimo, ljudi u firmama u kojima radite budu promovirani. Na neko radno mjesto koje i postanu šefovi
i promijene se. Do sad ste vi bili najbolji radni kolega, sve divno, krasno, gableci, super, zezancija, ovo ono. Odjednom sa promocijom, novi šef, on rastura sa krivim redom, radom i disciplinom, sa bedastoćama koje ne treba raditi, sa izmišljanjem bedastoća koje ne treba raditi. Okrenu se naopako skroz i postaje mali Hitler u skladu svojih mogućnosti. Ne. Znači, takva samodopadnost opet dovodi do stradavanja takve osobe. Zašto? Zato jer opet na duži period takva osoba će izgubiti sve svoje te započete bitke i bit će smijenjen, zato jer na taj način narušava proizvodni proces, zaustavlja radni proces, narušava normalan tijek događanja u toj svojoj okolini. Znači, takve samodopadnosti dovode, svaka samodopadnost u svih oblika dovodi do određenog stradavanja, određenog stupnja. Zavisi od situacije u kojoj se ta samodopadnost projicira naprijed i natrag. Zato dobro pogledajte oko sebe. Kad tako si mislite, ja sam ovakav, ja sam nakav, ja sam ovakva, ja sam nakva, oni nisu ovakvi, oni su bez veze, mi smo dobri, mi smo ovakvi, nakvi. Oni ne vrijede, mi vrijedimo. Pogledajte oko sebe koliko imate stvarnih prijatelja, pogledajte oko sebe koliko ljudi, ako ste veliki neki moćni, koliko ljudi vas stvarno poštuje, a koliko ljudi vas se boji i boji se za svoj posao i pozicije, pa vas lažno poštuju zbog toga. I onda opet stani pred ogledalo pa gledaj i pitaj se, a tko sam ja? Jesam ja to ili sam ja nešto drugo? Tko sam ja? I jel sam ja taj koji stvarno to želim takav život ili ne. Znači, kogod postaje važan, promoviran, kak se ja šalim na mojim slikama, big boss, ovakav, nakav, shvatite da niste nezamjenjivi i niste nedodirljivi. U borilačkom svijetu pogotovo morate shvatiti da nitko nije nedodirljiv i nitko nije nepobjediv i u sportu sport je i pobjeda i gubitak, i pobjeda i gubitak i to ide u valovima i ciklusima i to se ne može izbjeći. U stvarnom ratničkom svijetu također morate znati, nitko nije nepobjediv i nitko nije nedodirljiv. Zato da bi se izbjeglo stradavanje treba se jako dobro pripremati, a tako i za sve ove druge stvari. Da bi izbjegli neuspjeh u životu, poslovnom, školskom, radnom, kakvom god, treba dobra priprema za sve to. Treba se jako pripremati. I pazi, postao si vrlo važna osoba, very important person, VIP, danas. Sutra možeš postati, u trenutku, u jednoj sekundi možeš nestati, znači jednostavno umreti, ko što se događa jako puno ljudi. Možeš sve izgubiti poslovno i više nisi vrlo važna osoba. Znači, sad jesi, sad nisi. I živ, i neživ, i uspješan, i neuspješan, vrlo važan. A na to je osnova Gogijevog duhovnog učenja. Na to moraš biti spreman. I na to moraš biti spremna. Znači, sad jesam ja uspješni nekakav direktor nečega negdje, ali sutra mogu biti, tim svim vlasnicima se puhne, više on ne valja, ne trebamo ga preskuplje ili ovakav, nakav, doviđenja. I nema više, nisi faca ova i ona. Ali to sve nije bitno ako si ti ili ja ili vi spremni na to bez emocionalnog shvaćanja toga u srce. Sad će ja, ne znam, šta ću ja sada, jadan ja i ovako. Ono što imaš, sad imaš i uživaj s tim i radi najbolje što možeš, radi najbolje kako možeš, daj sve od sebe najbolje jer to razvija tebe. To nije davanje firmi, ja sad dajem firmi sve pa je to i onda oni mene ne cijene. Ne, kad daješ sve od sebe, onda to daješ sebi, daješ svemiru, daješ božanstvima, daješ nebu, daješ krugove, širiš oko sebe te svoje dobrote i davanja tog svega oko sebe na sve strane i na sebe na taj način uzdižeš, razvijaš i otvaraš za nove duhovne sfere. Kad ne daješ, kad stišćeš, samo gubiš. Gubiš i u poslovnom planu na taj način i u fizičkom i u zdravstvenom. Znači, na jedan zdrav, normalan, otvoren način
daješ sve od sebe, spreman si to sve izgubiti uvijek, u sekundi, u trenutku, to vam je ratnički stav. To je duhovno učenje koje je uvijek spreman na smrt, uvijek. Sada tu da me padne sve i da umrem spreman i bez žaljenja, bez ičega ili gdje god da trebam ići u smrt ravno ako treba za ono što ja vjerujem u svojim akcijama da ću proizvesti dobro i sa tim ako treba i sa umiranjem. Znači sa takvim stavom ne može vam nikakve te ljudske fluktuacije ovoga i onoga, ne mogu vam ništa. Recimo šta je pogotovo važno, shvatiti sada, ja sam najbolji, ja sam najbolja, ja sam ovakav, ja sam nakav, oni su, ne znam, oni su mali tamo bezveznjaci, oni su ovi, oni su oni, ja sam najbolji, najbolja. Čim kažeš ja sam najbolji, najbolja, gotovo, više nisi najbolji, najbolja. Makar si osvojio 5 medalja za redom, prvenstva Hrvatske, Europe, svijeta, ja sam najbolji, mi smo najbolji, gotovo. Čim to pomislite, to je početak pada. Znači, takvo mišljenje, ja sam najbolji, vodi ravno u propast. To morate izbjeći uvijek. To vam je dokazano kroz stotine tisuća godina. Kogod je mislio ja sam najbolji, jedno vrijeme mu to traje, ja sam najbolji, onda ode ja sam najbolji, gotovo, jer takvi onda postanu nemarni, više ne treniraju, više se ne pripremaju, više ne rade, više ne obraćaju dobro pažnju na sve što treba i onda gube i onda više nisu najbolji. Zato najbolji ne postoji, najboljeg nema. To su sve trenutci, netko je pobjedio, to je pobjedio u tom trenutku. 3-4 sekunde nakon toga da se sve to ponovi možda uopće ne bi više pobjedio. Znači to je trenutak u kojem se to dogodilo i to treba cijeniti i veseliti se tom trenutku i to je sve u redu. Ali čim je taj trenutak prošao, čovjek više nije najbolji. Znači bio je najbolji u tom jednom trenutku. Dalje u vremenskom periodu je to već gotovo stara slava. Znači, najbolji ne postoji i to morate znati. Postoji dobri, jako dobri, mi smo dobri, mi smo jako dobri, mi možemo još bolje, teženje prema boljem, teženje prema koje nas tjera na stalni razvoj, to je nešto drugo. Ali bez tog mišljenja ja sam najbolji, jer taj ja sam najbolji je, to mišljenje je jako loše i vodi ravno nizbrdo. I ne morate se brinuti kad radite nešto, šta god mi radimo, hoćeš trening, hoćeš borbu, hoćeš šta god. Mi smo ovako i onako najbolji i to je opće poznato, pogotovo mi iz Duge Rese i moji prijatelji iz Pakraca i svi vi iz Hrvatske. Najbolji u svemu, to je svemirska činjenica koja se ne može promijeniti i onda se nemate o čemu brinuti, ne trebate uopće misliti više o tome. Najbolji. U osnovi ne trebate se brinuti ništa, samo radiš sve što radiš točno onako kako znaš, kako umiješ, najbolje što možeš, daješ sve od sebe i sve će biti dobro. I to je to. I nema tu, i to je onda najbolje, ali ono kako sam jednom rekao na Facebooku, ali to vi ne smijete reći. Ja mogu reći vama, vi ste najbolji, ali vi ćete samo, dobro, možemo proslaviti u to ime, ali to vi ne smijete misliti. Znači, najbolji, ja sam najbolji, nikad nemojte sami za sebe misliti. To je jako opasno. Još jedna stvar, kako spriječiti to samouzdizanje, samo hvalu, samo gledanje. Uzdižite druge, pomažite druge, uzdižite te druge, gurajte ih, veselite se tuđem uspjehu, gurajte taj uspjeh, gurajte ih naprijed, radite zvijezde od drugih, radite zvijezde od ljudi, hvalite ih, normalno kad su zaslužili hvalu, nemojte hvaliti bez veze kad netko nije zaslužio hvalu. Budite spremni da će i ti koje uzdižete, koje hvalite, da će vam zabiti noževe u leđa i sjekire i bombe i pogoditi vas topom u leđa, ali to nema veze. Hrvatski ratnici imaju jaka leđa i znaju šta će se dogoditi, to je ništa, bum, to se samo odbije i idemo dalje. Na to smo mi spremni i na to morate biti spremni i nema tu lošega zato. I dalje ćemo mi uzdizati, dalje uzdižite
ljude i činite im dobro i želite im dobro. Na taj način se šire valovi dobrote, kad tad oni djeluju. I onima koji su loše postupili, makar se prema njima postupalo dobro i dobro. Samo takvima koji kad im se pomaže pa su nezadovoljni, pa su ovakvi, pa su onakvi, pa onda poslije da se po domaći izrazim seru, pravo k njima dođete u lice i kažete im točno ono što ih ide. Bez dernjave, bez vike, bez urlanja, bez galame. Kažete im, prijatelju, nisi u pravu. Ja sam ti pomogao, dao sam ti ovo, dao sam ti ono, gurno sam te tamo, pomogao sam ti ovo, zašto si ljutiš na mene? Pa nisam ti ja kriv. Sam si kriv ako nešto ne valja, a ako trebaš još pomoći, ja ću ti opet pomoći i nije problem. I ravno u glavu i uvijek takvima recite točno ono šta ih ide i kako ih ide, bez ljutnje, bez ja sam ti pomogao, ti si majmune ovakav nakav, zašto to, zašto ono. Jer na taj način ćete stvoriti otpor i nema tu uspjeha. Znači sa dobrom komunikacijom, sa dobrotom i sa opet ponudom dobrote, na taj način ćete izgraditi bolju osobu od te osobe i onda će ta osoba graditi sebe u bolju osobu i bit će bolja prema drugima. I onda im kažete posljedice njihovih djela i onda te posljedice i sad im kažete gledaj, sad si napravio to tako i tako. Ako se to direktno tiče vas i nekakvog poslovnog odnosa, onda morate reći sad moraš to ispraviti, sad ćeš napraviti tako i tako da sve to dalje štima. A ako ne, gledaj, onda ja moram napraviti to i to, a to će biti loše po tebe. Znači, čovjeku objasnite na lijep, normalan način, bez ikakve drame, točno šta su njegova djela proizvela. Isto tako, ako je neko dobro napravio, onda mu objasnite na taj dobar način šta su njegova djela proizvela i kako je to super uspješno i kako ide dalje, kako idemo dalje. Sljedeće duhovno učenje, nikad se ne hvalite. Nikad se nemojte hvaliti na mi smo ovo, mi smo ono, mi smo... Očiti primjer, naša vlada je povećala mirovine za 5 eura, naša je ovo za 5 eura, 10, 20, ne znam, i za 100 i za 150. Ili mi smo ovakvi, mi smo onakvi, mi smo napravili, naši projekti, naši lijevi, naši desni, a s druge strane 500.000 ljudi je otišlo od tvog projektiranja i vladanja. Nemojte se hvaliti nikada sa svojim djelima, sa ovim i onim, nemojte se opravdavati nikada, također, nema potrebe za opravdanjima. Ako si dobar, čvrst, iskren, ako širiš oko sebe dobrotu i ljubav, niti se trebaš hvaliti, niti se trebaš opravdavati ikome za išta. Zato jer samo djeluješ i to djelo se vidi. I ta djela se vide i stojiš iza svojih riječi i iza svojih djela. I ne treba tu hvale. To se sve vidi. Ako ne vidi, taj glup. Onda mu nema tu pomoći. Jer glupe onda se educira da postanu pametni. To tako ide. A sad to educiranje može biti da slušaju ovakve videe, da slušaju što im se kaže, nekome to uđe u glavu, a nekome ne. A neki glupi trebaju dobiti po lampi pa da se saberu. I to vam je životna istina. Dobiti po lampi fizički ili dobiti po lampi po džepu, po ovako, po onako, da se saberu, da više nisu glupi. Jel? A za nekog nema lijeka nikada jer je nepametan i ostaje nepametan i ne može iz tog kruga van, ali za sve ima lijek, a to je dobrota. Kad pružate ljudima dobrotu, ta dobrota i tu univerzalnu ljubav, to liječi, izbacuje ljude iz krugova tih iz kojih ne mogu oni sami izaći i onda oni kreću dalje na neki bolji put i na sasvim drugačiji životni put koji ih okreće skroz naopako, a da ni sami možda ne znaju zašto, ali kasnije shvate i priznaju šta im se dogodilo. Ponekad je nekome samo dovoljno reći dobre, lijepe riječi i malo pomoći, jer mu nikad niko nije u životu rekao ništa dobro ni lijepo i nikad više od to čovjek od života ne očekuje. I kad mu se to dogodi, kao da mu je svanulo sunce, kreće dalje u život sa novim zaletom, zato jer vidi da ipak dobro postoji. Zato ta dobrota i širenje takve dobrote i takve univerzalne ljubavi
razbija krugove zla, krugove negativnosti, iz krugove iz koje ne možete izaći. I onda dajte tu dobrotu dalje, a to širi te krugove i stvara komunikaciju i zajednice ljudi koji su dobri i koji pomažu jedni drugima, a to je osnovno Gogijevo duhovno učenje. Pomažite jedni drugima, pomažite jedni drugima, pomažite jedni drugima, nemojte biti gadovi jedni prema drugima, nego pomažite jedni drugima. I nemojte koliko pišete po tom Facebooku, joj, on je ovakav, on je onakav, on je bio, ne znam, u 80-ima je bio komunista, bio je ondje, ko je lijevi, desni, tu i sada. Bitno je što je tko tu i sada. Ako si tu i sada čovjek, ako si tu i sada dobar, ako si tu i sada ispravan, sve to prošlo šta je bilo, koje je bilo, nije važno. U nekakvom generalnom normalnom smislu, ne mislim na razne zločince koji su bili prije zločinci i ostali zločinci pa su i sad zločinci, naravno. Govorim o nekakvom normalnom životu, jel? Zato nemojte nikad biti samo zadovoljni i egomanijaci, jer takvi ljudi stradavaju. Takvi ljudi stradavaju i uvijek se sjetite šta god sijete, to ćete i žanjati. Ako sijete oluju, dobit ćete oluju natrag. Ako sijete vjetar, dobit ćete vjetar natrag. Ako sijete sranje, dobit ćete sranje natrag. To jest, ako serete, dobit ćete po lampi. Sigurno kad tad. Ako sijete dobrotu, dobit ćete dobrotu natrag. Ako sijete ljubav, dobit ćete ljubav natrag. Ako sijete prijateljstvo, dobit ćete prijateljstvo natrag. Ako sijete neprijateljstvo, dobit ćete neprijateljstvo natrag. Ako sijete zlo, dobit ćete to zlo natrag. Ako sijete zlobu, ljubomoru, napast, zavist, sve to ćete dobiti natrag kad tad u određenom obliku koji će vas pogoditi, i onda ćete se pitati, a kako to, a zašto, a gdje, a kuda. Znači, ako sijemo točno ono što siješ, to dobivaš. To si uvijek zapamtite. I to je istina koje ne može, čovječanstvo ne može pobjeći, od cijelo čovječanstvo, cijele civilizacije ne mogu pobjeći od toga, od te univerzalne istine. Što siješ, to ćeš žnjeti. To ćeš dobiti. Znači, zato si dobrotu, si ljubav, si univerzalnu ljubav i to ćeš sve dobiti natrag. I nemoj biti egoistični manijak, nego si poštovanje prema drugima i onda ćeš to poštovanje dobiti prema sebi. Ali poštuj sam sebe i voli sam sebe, a to znači da ne lažeš sam sebe. Da si, ne znam, ovakav nakav i da je u redu ovo ili ono, kad znaš da nije u redu ovo i ono i da ne trebaš biti ovakav i onakav. U toj samodopadnosti glavno oružje protiv samodopadnosti je samosvijest. Iskrena, prava samosvijest i samosvjesnost. Znači, samosvijest, biti sam sebe svjestan, kako se mi u zezanciji kažemo, svjestan svoje nesvijesti. Kad si svjestan svoje nesvijesti, svoje bedastoće, krećeš na put izravnavanja i ispravljanja te svoje samosvijesti i onda si prava osoba na pravom putu, na putu duhovnog razvoja. Eto, toliko o samodopadnosti. Mislim da vam je jasno da to ne valja i da sam vam iznio način kako se riješiti te samodopadnosti. Vrlo jednostavno. Budite dobri, širite ljubav, širite poštenje, ne dajte na sebe, ali širite dobrotu i ljubav uvijek i stalno. I samodopadnosti onda nema. To vam je vrlo jednostavno. Samo treba primjenjivati i treba se s tim, kao i sa svim, trenirati. Treba to trenirati, treba o tome misliti, treba o tome svjesno misliti i uvijek se sjetite, obrati pažnju na ono što radiš. Nemoj zurlat, nemoj durlat, nemoj benavit, nemoj bedastočat, jer na taj način i nemoj mislima odlutavat dok radiš važne stvari, dok voziš, recimo voziš obitelj svoju i zurlaš mislima ili ne znam ja, si u problemima pa vičeš pa urlaš pa se svađaš sa suvozačem lijevo desno, na taj način ljudi stradavaju i ginu.
Znači, posveti se vožnji, posveti se trenutku, posveti se onome što radiš tom trenutku svjesno. Znači, ta svijest spašava i rješava tu samodopadnost koja je opasna. Znači, samodopadnost, egoizam, negativni egoizam, egomanijakilizam je opasan i to treba izbaciti. A naravno u vježbanju, u treningu, pogotovo borilačkih vještina, taj egoizam treba izbaciti odmah, jer nijedna borilačka, ni sport, ni borilačka vještina u treningu nije cilj toga da ja pobjedim partnera ili prijatelja u sparingu i onda, jesam te, kak sam ti napravili poluga, ti nisi ništa mogao, ti si slab, ti si ovakav, ti si onakav. Ne. Cilj svakog borilačkog treninga, i sportskog i ratničkog, je uzdizanje protivničke, druge strane, ne protivničke. Znači, ako ja treniram s tobom, ja pomažem tebi da ti napreduješ, ti pomažeš meni da ja napredujem i mi zajedno napredujemo. Ako ja stalno samo ja sa tim mojim egonizmom dođemo do određenog nivoa, prvo niko takvu osobu ne voli i ne poštuje i svi onda gledaju kako da ga sjebu a druga osoba se ne razvija i odustaje i ti kao taj ja više nemaš s kim vježbati, zato jer si jajan koji ja i s takvom osobom nitko ne želi imati nikakve odnose. Znači, osnovna stvar u borilačkom treningu, u sportskom treningu, to trebate razumjeti i prenesti u svaki sport, je razvoj svoj, osobni razvoj i razvoj članova tima, razvoj članova kluba. Znači, ti kao vježbač pomažeš svim svojim članovima kluba da se razvijaju zajedno s tobom. A ako ti to ne paše, onda vježbaj sam, pa se razvijaj sam. Možeš se i taj put izvesti, isto tako. Eto, samodopadnost, znači, u nijednom obliku nije dobra. Apsolutno u nijednom. Zato sad onda na kraju ovog videa, kad ste ovo slušali, stani sad pred ogledalo, pa sad pogledaj u sebe i sada onda reci i opet se skini u gaće i gledaj i reci tko sam ja, tko si ti sada, sad se to pitaj, tko si ti sada i tko želiš postati i šta ćeš učiniti po tom pitanju da to postaneš. Eto, toliko u ovom videu, vidimo se u sljedećem, ostajte mi živi i zdravi, pozdrav, Krobran.